Istina boli, iza svojih riječi stojim, a moj protukandidat, kolega Plenković, se trebao ispričati ljudima u Hrvatskoj koji je vrijeđao, jer nama ne znaju čitati, ne znaju pisati, ne znaju se potpisati. Mora se pričati biračima HDZ-a, članovima HDZ-a, za gubitak predsjedničkih izbora, za brodolom na europskim izborima. To očekuje gospodina Plenkovića da preuzme odgovornost, da bude odvažan, kao što on tvrdi, da bude hrabar. On to, nažalost, nije. On osjeća strah od gubitka svoga radna mjesta predsjednika stranke, izgubit će ga, jer s njim nema budućnosti na čelu Hrvatske demokratske zajednice. Neće pomoći. Tomu neće pomoći, neće pomoći migrantska kriza, neće pomoći ni koronavirus. Imamo problem sa strukturom birača HDZ-a, imamo problem sa strukturom HDZ-a u ovom trenutku. To je njegova odgovornost. On je imao jedan model funkcioniranja koji je autoritaran, ne uvažava članove HDZ-a, donose odluke na svoju ruku, znači svoje voljno. Tako ne funkcionira predsjednik stranke, predsjednik najveće narodnjačke stranke u Hrvatskoj.